Početkom mjeseca srpnja 2024. godine boravili smo u gradu ljubavi Parizu. Od Mostara pa do Pariza proveli smo oko 20 sati vožnje preko Hrvatske, Slovenije, Austrije, Njemačke i logično Francuske. Prva naša lokacija u ovom prekrasnom gradu bila je, kao što i možete vidjeti, Eiffelov toranj. Upravo ispred njega smo se nekako i najviše zadržali. Moj prvi boravak u ovom gradu bio je prije 26 godina. Tada se ispod Eiffelovog tornja moglo sasvim normalno prošetati, ali evo danas tu je postavljena ograda i kontrole su dosta temeljite. Ipak, danas je sve podređeno sigurnosti, što je i logično. U ovom gradu našli smo se mjesec dana prije otvaranja olimpijskih igara, pa se na svakom koraku mogla primijetiti i priprema za najveću sportsku smotru na svijetu. Sada ćemo vas prepustiti čarima ovoga dijela Pariza u kojem dominira i simbol ovoga grada Eiffelov toranj. Nakon posjete Eiffelovu tornju uputili smo se prema još jednoj znamenitosti Pariza. Riječ je o Triumfalnoj kapiji, jednoj od najpoznatijih avenija ovoga grada, Elizejskoj poljani. U ovoj prekrasnoj ulici punoj trgovina i restorana boravili smo par sati. Triumfalna kapija je spomenik poznat i kao Trg zvijezde. Slavoruk je podignut u čast borcima za Francusku, posebno onim iz napoleonskih ratova. Ispod slavoruka nalazi se spomenik neznanom vojniku iz Prvog svjetskog rata. Spomenik je projektirao Jean Chalgrin 1806. godine, nešto poslije bitke kod Austerlica. Izgradnja je trajala do 1830. godine. Projekt je neoklasicistička interpretacija starorimskog Titovog slavoruka. Isti je visok 49,5 metara i širok 45 metara. To je drugi najveći slavoruk na svijetu. Nakon Eiffelovog tornja i Triumfalne kapije posjetili smo park ispred crkve Svetog Eustahija.
Sadašnja zgrada izgrađena je između 1532. i 1633. godine. Nakon crkve Svetog Eustahija našli smo se ispred crkve koja se nalazi u neposrednoj blizini palače Louvre. Ova crkva ime je dobila po svetom Žermanu iz Oksera, srednjovjekovnom biskupu Oksera, koji je postao papin izaslanik i na svojim putovanjima susreo svetu Ženeviju, zaštitnicu Pariza. Današnja crkva sagrađena je u 13. stoljeću, s velikim izmjenama u 15. i 16. stoljeću. U crkvi se nalaze grobnice mnogih značajnih umjetnika i arhitekata koji su radili na palači. Uspjeli smo napraviti i nekoliko fotografija i video priloga iz same crkve, a to ćete moći pogledati u jednom od sljedećih naših video priloga. Narednu crkvu koju smo posjetili vjerojatno je i najpoznatija crkva u cijelome Parizu. Riječ je o katedrali Notre Dame. Riječ je o crkvi koja je posvećena blaženoj djevici Mariji i nalazi se u samom središtu Pariza na rijeci Seni. Stoljećima je bila najviša pariška građevina te danas u gradu i u cijeloj Francuskoj predstavlja simbol najviše vrijednosti. Nažalost, ista je doživjela veliki požar, te se danas ista obnavlja. Oh, yeah.
Nakon posjete starim građevinama Pariza došlo je vrijeme posjetimo palaču Louvre u kojoj je smješten i jedan od najpoznatijih muzeja svijeta. U ovom muzeju nalazi se veliko djelo Leonarda da Vincija, Mona Lisa. Ulaznicu za muzej smo kupili putem interneta dan ranije, a zanimljivo da mladi do 27. godine imaju besplatan ulaz, ali opet moraju naručiti svoju ulaznicu putem interneta. Louvre se u središtu Pariza, na obali rijeke Sejne, u zdanju nekadašnje kraljevske palače. Louvre je po broju posjetitelja 2017. godine bio drugi muzej u svijetu. Izgradnja palače Louvre je započela 1190. godine, a dovršena je 1204. godine. Sljedećih stoljeća je prerađivana i dograđivana. Urbanim razvojem grada utvrda je izgubila fortifikacijsku ulogu i 1546. godine pretvorena je isključivo rezidencijalnu palaču francuskih kraljeva. U jednom od narednih videa moći ćete pogledati i dijelić atmosfere iz samog muzeja. Nakon svega ovoga krenuli smo u malo penjanje. Doduše to malo kako za koga. Krenuli smo prema Montmartre koji se nalazi sjeverno od svih do sad posjećenih građevina i koji je ujedno najviši dio Pariza. Isti se nalazi na nadmorskoj visini od 127 metara, s kojeg se pruža pogled na ostale dijelove grada. Istim dominira Bazilika Svetog Srca i posvećena je srcu Isusovu. Ista je izgrađena između 1875. godine i 1914. godine.
Ovim kadrovima se i opraštamo od vas do narednog videa. Pratite nas i dalje putem YouTube stranice Hercegovina, in kao i ostalih društvenih mreža. Thank you.